Očekujemo da bude izbalansiran stav i u Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija. Zahvalni smo Ruskoj federaciji kao stalnoj članici Savjeta bezbjednosti na angažmanu i na prijedlogu svoje rezolucije. Vjerujemo da će se na kraju doći do rješenja koje neće biti pristrasno i na bilo čiju štetu. Korištenje tragedije u Srebrenici za političke svrhe se evidentno pojačano nastavlja i ove godine. Umjesto održavanja komemoracija i počasti nevino poginulim ljudima, sve se pretvara u političku manifestaciju i nažalost služi za zaoštravanje odnosa među narodima u Bosni i Hercegovini. Voljeli bi da se ta praksa u budućnosti prekine. Ovo jeste 20 godina od tragičnih događaja u Srebrenici, ali sigurno ne bi smjelo da bude povod za dalje nesporazume među našim narodima koji moraju naći na kraju krajeva način kako da žive zajedno na ovim prostorima.